Mladen Ivanić je kandidat Saveza za pobjedu za predsjedništvo BiH, pored Milorada Dodika. Za razliku od Dodikovog imovinskog kartona, Ivanić, s obzirom na broj fotelja u kojima je sjedio, nije upisao puno nekretnina. Prema podacima Centra za istraživačko novinarstvo, trenutna plata mu je kao članu predsjedništva BiH 5.880 maraka. Mladen Ivanić od nekretnina posjeduje sljedeće. Stan od 95 metara kvadratnih u Banja Luci u vrijednosti od 140.000 maraka. Vikendica od 80 metara kvadratnih u Crnoj Gori u vrijednosti od 40.000 maraka. Automobil u vrijednosti od 35.000 maraka. Porodica Ivanić ima još dva stana, jedan od 46 kvadrata u Beogradu u vrijednosti 110.000 maraka, upisan je na suprugu Gordanu. Drugi stan od 47 metara kvadratnih u Banja Luci je u posjedu kćerke Jelene. Vrijedi 100.000 maraka i pod hipotekom je. Što se tiče zaduženja, supruga Mladena Ivanića ima kredit u banci od 90.000 maraka, ali porodično imaju i ušteđevinu. Mladen Ivanić, 45.000 maraka. Gordana Ivanić, 26.000 maraka. Mladen Ivanić je nakon završene gimnazije diplomirao na Ekonomskom fakultetu. Poslije toga završio je magistarske i doktorske studije u Beogradu, a postdoktorske u Mannheimu i Glasgowu.